kolokvijalno, kako bi rekli, plaža, obala ovdje, Vrućice, banje, 3 banje, kako god to neko nazvao, znamo da se ovdje nalazimo na jednom zaista predivnom mjestu termalnih voda, gdje se naši Banja Lučani vijekovima okupljaju, kupaju, provode vrijeme i one najtoplije mjesece ljeta. Međutim, Banja Luka imala decenijama, daću taj jedan izraz, hendikep, a to je da nam plaže nisu uređene. Ali već kada krećete uređivati, ajde da uradite to na najbolji mogući način. I tako smo i počeli. Završili smo jednu plažu kod Srpskih Toplica, radimo plažu od Gradskog do Zelenog mosta, koja će biti zaista jedna, rekao bi, banjalučka Copacabana, u pravom smislu te riječi. To znači sa pijeskom onim na toj čuvenoj plaži, sa odbojkom, rukometom, fudbalom na pijesku, sa svim spravama za treniranje, djecu, rekreaciju, dječja školska dvorišta, terene i naravno one sprave za penjanje i sve drugo što je potrebno zaista da bude jedna vrsta, ajde daću termin, egzotične plaže, jeli? Sa prvom skakaonicom na Zelenom mostu. Evo, to je uvod u ovo što ovdje radimo. A ovdje se radi o jednoj specifičnoj plaži Vrućice, termalnih voda, koja ima mnogo stvari koje su zaista pod zaštitom, pod prismotrom, na koje treba tako obratiti pažnju i ovaj projekat je jedan od najzahtjevnijih. Mi to radimo zajedno sa zavodom, evo možete i tu čuti koju riječ, od zaštite same hortikulture ovdje, važnih vrsta biljaka koje se nalaze, kamena koji ima svoju trajnost, postojanost i sve to trebalo tako sačuvati da ono što uradite doprinosi izgledu, funkcionalnosti, ljepoti, atraktivnosti, funkcionalnosti same plaže, a da opet zadrži duh, dušu, da uredimo, a da sve ono što je najvažnije i za mještane i Banja Luku i dio naravno i prirode, ambijenta ovdje ostane isti. Mogu reći da smo tim i ovim projektom to uspjeli. Dokaz, već su mali radovi, evo možda 30% onog što smo uradili, svjedoči o tome. Ovo sve ostalo planiramo da završimo u mjesecu junu, evo u nekom dijelu jula, taman evo i vrijeme nije ni dozvolilo, ali u julu ova plaža će biti spremna za sve kupače. Evo za nekih koliko milada cijenite? Pa da, početak jula. Početak jula, znači evo možemo reći za nekih 20 dana mi se ovdje kupamo. Vrijednost radova je nešto više od pola miliona maraka, 500.000 konvertibilnih maraka. Kažem, radi se o priobalnom uređenju, pratite tokove rijeke, potoka, imate ovdje padine, strminu koju treba da posebno tretirate, stepeništa koja treba da uradite i onaj gore objekat gdje će biti slačionice, javni toaleti, parking mjesta, dakle, apsolutno sve. E sad, na ono što je najsavršenije, ovo je svjetska priča. I ovo je Banja Luka zaista ona koja može privući ljude i turiste. E sve to kada radite, dođe neki pametnjaković, ja volio mu znati ime. Koji je to frajko, koji se to dosjeti pa kaže, bit će, plaćit će se ulaz. Znači, ko je ta osoba prva koja izmisli tako glupu priču i onda stvarno mene neki ljudi sretno i to pitaju. Ne pada nam na pamet. Ovo je javno kupalište. Ovo nije akvana. Ovo nije gradski olimpijski bazen pa da se plaće neka ulaz. Znači, neće ništa plaćati. A mi ulažemo novac da bismo dobili mjesto koje je zaista jedno predivno mjesto, ne samo za ljeto, nego i proljeće i jesen. U Banja Luci vidite da neki, kako je topla voda, dolazi zimi da se kupaju. Ali ono je značajno, dakle, dođete na ovo kupalište, imate javne toalete, imate slačionice, imate mjesto gdje ležite, sunčate, kupate se. Zaista evo kao stvarno ono kupalište gdje se ulaz može naplaćivati, ali neće naplaćivati. Sve ćemo vrlo brzo završiti, sve važne procedure smo ispoštovali, evo još 15-20 dana strpljenja i otvaramo drugu plažu na Vrbasu koju uređujemo nakon 20-30 godina. Ono što mi je važno reći da prvi dio plaže kod Gradskog mosta prema Zelenom planiramo isto da završimo za nekih 20 dana. 20 dana, evo izvođač potvrđuje. To znači imamo prvi dio, polovinu. Što to bi čekalo drugu polovinu? Prvu polovinu stavljamo da bude funkcionalna,
a onda ovu drugu polovinu ćemo opet tretirati radi za drugu polovinu avgusta. Tako da ovo ljeto Banja Luka će ljeto na Vrbasu dočekati sa 3 najmodernije, najsavremenije plaže, na koje ulažemo, sad ću vam reći, Srpske Toplice oko $500.000, ovo oko $500.000, to je 1 milion, i tamo oko 1,5 miliona, dakle preko 2,5 miliona u uređenju obale Vrbasa. To je najveći iznos koji nije uložen od 90 nekih od rata pa na ovam. Nikad. Stvarno je tako. Mi smo prepoznali ovo kao važno. Mogu reći ljudi ispred turističke organizacije šta ovo znači. Ovo ne samo da će privlačiti Banja Lučane, nego turiste, goste. Ovo znači za ugostitelje, ovo znači za sve hotelijere i tako. Da mi je drago što smo prva gradska uprava koja ovo prepoznala. Hvala mojim saradnicima, hvala izvođaču koji je posvećen najbolje moguće. Mi smo molili Boga da on bude i najpovoljniji, jer znamo da će uraditi najkvalitetnije. Bog je uslišio molitve. Naši izvođači nadzor su zaista proaktivni, dan i noć su ovdje. Ne može brže od ovog i hvala im što su me poslušali u mojoj molbi da radimo baš ovu plažu. Hvala Zavodu za zaštitu spomenika što je korektan, razuman, profesionalan. To znači sve može, ali ono što znači da zaštitimo ono što je najvažnije. Dakle, fleksibilni smo, da bude lijepo, ali nemojte da naštetimo bilo kojoj biljci ili bilo kom dijelu Banja Luke koji je pod zaštitom. Evo, vjerujem da smo i znam i siguran sam to ispoštovali. Banja Luka ide prema naprijed i to je naša dužnost. Počela je decenija izgradnje.